čovjek ne živi od svagdašnjeg kruha, nego od onoga kakav je, od svoga intelekta, etičnosti, humanosti. Jer ako ti je važna samo hrana, piće, i ako ti je važno da zaradiš novac i da budeš bogat zemaljski, fizički, materijalno, tada postaješ sebičan, egoist. I želiš da te ljudi časte na temelju toga što si bogat, uspješan. A ljudi postaju zapravo zavidni zbog toga. I pitaju se kako to ti, a ne ja. I zašto ti, a zašto ne ja? Gdje je tu pravda? Kad se naprotiv bogatiš u dobroti, u ljubavi, u povjerenju, no dok činiš to dobro, niko ti ne može biti zavidan, jer to svatko može činiti. Ne treba biti talentiran da nekome pomogneš, da nekoga ohrabriš, da bilo kome obrišeš koju suzu i da nahraniš neki prazan želudac i da nekome daš da prenoći kod tebe. Tu ne treba neki talenat, tu ne treba neka posebna sposobnost. To si ti kao takav. I zato čim se počneš bogatiti u tom fizičkom pogledu, zapravo postaješ sve nervozniji i nesretniji, jer osjećaš to što imaš zemaljsko bogatstvo, dobru kuću i namještaj i što imaš puno novca, to je nešto što ti drugi mogu ukrasti i odnijeti. Ti postaješ nesiguran. Ako razmišljaš da moraš staviti nekog ko će ti čuvati, nekog zaštitara, onda opet treba platiti njemu. Ali može i on ne uspjeti sačuvati tvoje imanje. Drugim riječima, kad imaš puno, postaješ strahovito nesretan, nezadovoljan. Imaš toliko brige da se osjećaš kako nemaš vremena za sebe ni za život. Kad naprotiv činiš dobro, to je bogatstvo koje ti niko ne može uzeti. I ti znaš i kad umreš, to ide s tobom. I ti znaš da kad pogledaš ljudima u oči, svako ti se nasmiješi i kaže svaka ti čast. I kad ti činiš dobro ljudima, onda ti znaš da ti možeš i od njih očekivati da će oni tebi činiti dobro. I kad ti posuđuješ drugima, da znaš da možeš otići k njima i da će oni tebi posuditi. I kada si davao i davao njima, onda znaš da će jednog dana i oni sve učiniti kako bi tebi dali, što više. Drugim riječima, dakle, ako smo malo mudri i pametni, onda vidimo da bogatstvo nije u tome da skupljamo što više toga, nego u tome da skupljamo duhovno, moralno, humano blago. Ne možeš ništa od onoga materijalnog što imaš ponijeti sa sobom na drugi svijet. Konačno, ne možeš li to sačuvati od toga da se to ne pokvari, da se ne ishaba, da to jednostavno istrune izjedaju moljci. Dakle, što god imaš materijalno, time što si već donio u kuću, to polako nestaje. To već gubiš tu. I kad umreš, ne možeš s sobom ponijeti. I kad god ideš na putovanja, to nikad nije s tobom. Ono ostaje tu, u tvom stanu, a ti moraš tamo živjeti i prenoćiti i jesti ne znam gdje. Prema tome, ako smo realni, nije sreća u tome što imaš. Neko će reći, onda je sreća u tome da imaš uvijek u sebe novac. Ili bankovnu karticu i kamo god dođeš, platiš si. Ali bankovna kartica i ona se može izgubiti. I ona u banci se može istrošiti i nestati. I kamo god dođeš, ti to moraš sve platiti i to nije tvoje. Od toga ti ne živiš. A čovjek mora imati zapravo negdje neko imanje koje ne može nikad izgubiti. Čovjek mora imati neku kuću, neko tlo na koje može stajati, da od toga živi kad umre.
Čovjek mora imati, dakle, nešto koje s sobom nosi kamo god pošao. Zamisli, ako si se pomirio sa ocem i sa majkom, ako si s njima u dobrim, lijepim odnosima, onda kamo god ti pošao, ti ćeš im se javiti i oni su sretni što ti postojiš, a ti sretan što se s njima u miru. I ako si vjeran svojoj supruzi ili svome suprugu, pa da ne znam kuda putuješ, ti ćeš biti sretan, javit ćeš se, osjećaš da neko za tebe živi, na tebe misli i da ti misliš na nekoga i za nekoga živiš. I to je najveća sreća. Htjeti radi nekog malog užitka izdati vjernost, izdati ljubav i dobrotu prema nekoj osobi, znači zapravo biti životinja. Znači sebe baciti u blato. Znači izgubiti sve. Tada gubiš osobu koja je za tebe garancija vječnog života. Gubiš dobra djela. Gubiš i ono što imaš. Sve. Biti vjeran je, dakle, zapravo čovjekova sreća. A ne radi nekog užitka mijenjati žene, mijenjati muževe. Na bilo koji način, dakle, ubijati, osiromašivati ljude oko sebe. To je najveća nesreća. Drugim riječima, bogatstvo. Bogatstvo to si ti. I to je najveća banka, ona je u tebi. Čim činiš dobro ljudima, kamo god dođeš, oni će tebi činiti dobro. I ne moraš nositi ni bankovnu karticu, niti imati oko sebe ne znam što, ni se praviti važan. Preživjet ćeš. Najdraže mi u životu da kamo god dođem, uopće ne mora imati novaca. Oni se za mene brinu. Austrija, Njemačka, po cijeloj Europi, kamo god dođem, imam prijatelje koji se pobrnu i koji su sretni da kod njih prespavam, budem s njima, kod njih pojedem, popijem i slično. Ali vidio sam da imam prijatelje tek onda kad ja njima napravim nešto dobro. Kad ja za njih živim. Kad ja zapravo za njih molim. Kad ja njima pomognem da dođu do duhovnog zdravlja. Otac su neizmjerno zahvali. I tad mi kažu, ma sve bi ti ovo dao. Sjećam se moga prijatelja Zdravka Ćosića, akademskog slikara. Imao neizmjerno puno od svojih radova. Kad sam došao u njegov atelje, masa, dakle, njegovih slika i umjetničkih dijela, kaže, Tomislave, ti si meni dao vjeru, ti si me izvukao iz zla, iz grijeha, iz mržnje, kaže, ti si me doveo do toga da sam sad iznutra sretan i sad mogu stvarati. Sve ovo što imam, kaže, nije ništa prema ono što si ti meni dao. Uzmi sve, kaže, ništa ne treba. Zamislite kako je odmah osjetio u čemu je zapravo blago. Kako je strahovito važno biti mudar. I Isus je to rekao, stvarajte sebi prijatelje sa propadljivim bogatstvom, da vas prime u nepropadljive stanove i prostranstva. Nemojte skupljati blago koje može moljac izjesti ili razbojnik i provalnik pokrasti. Skupljate sebi blago koje ostaje zauvijek. I zamisli, ako zamisliš si trenutak smrti, i samo misliš, napravio si ovome dobro, ovome dobro, ovome. I samo znaš da će na tvoj sprovod rado doći svi jer si im činio dobro. I samo znaš da će zato za tebe moliti. I samo znaš kad dođeš u nebo da ćeš se sjediti, da iza tebe ostaje dobro. I da ti to dobro nosiš sa sobom, da to ne možeš izgubiti, to ne može niko ukrasti, niko ne može izjesti. I kad ti ljudi isto umru i dođu oni gore u nebo, hvalit ćete cijelu vječnost. Reci mi, zar ima veće sreće od toga? Pa zašto da ne živimo tako? Svaki dan je nov. Svaka sekunda je nova. Trenutak u kojem sad živiš nije nikad postojao. Ali u svakom trenutku koji je nov, ti po prvi puta u njega ulaziš, dakle nikad u njemu nisi bio, u svakom tom trenutku i ti postaješ drugačiji, nov. Ti nisi isti. Tvoj organizam je aktivan, on stalno radi. Tvoje srce kuca danju i noću. Tvoj mozak radi stalno, tvoj krvotok radi. To znači zapravo da ti se prestano mijenjaš.
I da u tome uvijek nastaje nešto novo, novo i novo. Stoga, neizmjerno je važno u svakom trenu života biti svjestan toga da kao što tebe stvara vrijeme i prostor novim, da tako je potrebno da i ti oko sebe stvaraš nove stvari. Da u svakom trenutku nekako učiniš nešto dobro. Da u svakoj sekundi, svakom satu na nekog pomisliš dobro i ti si već postao dobar, a on će osjetiti da ga ljubiš. Da za one koji su te činili dobro i za one koji su bolesni i jadni, za one koji su izgubili vjeru u Boga i u ljude, da se pomoliš, pogledaš Oca Nebeskoga u oči i rekneš mu koju toplu riječ za te ljude. I ti si već ispunio svoje trenutke nečim dragocjenim. O čemu se radi? Nema stare stvari. I ti, i sve što oko tebe, cijeli tvoj ambijent, sve se mijenja, stalno novo. Tvoja stolica nije ista koja je bila prije 3 sekunde, prije pol sata i prije 3 dana. Ona se mijenja. Sve je drugačije. Nikad ne sjedaš na istu stolicu, nikad ne ideš za istim stolom i nikada ti nisi isti. Drugim riječima, bit čovjeka je stalna promjena. On živi u prostoru i vremenu. Vrijeme znači stalna mijena. Prostor isto znači da stalno izlaziš iz jednog prostora u drugi. Ili ako ne ideš, ako sjediš, ti gledaš sada, pa vidiš ovo, pa vidiš ono, pa nešto drugo vidiš. I mašeš rukama i dotičeš ovo ili ono, uvijek drugačije i uvijek drugačije. Uvijek si, dakle, u stalnoj mijeni. I gdje nastaju onda problemi, i gdje nastaju traume? Onda ako se ti ne mijenjaš iznutra. Ako ti ne mijenjaš sebe. Ako ti u svakom trenutku ne kažeš nešto novo, ne promisliš nešto novo, ne razmišljaš nešto novo. Onda postaješ nesretan. Zamisli, svaka minuta i sekunda, svaki sat i svaki dan su kao neki prosjak koji ti dolazi i kaže što mi imaš dati. Ali taj prosjak nije netko kome je irelevantno da li ćeš mu dati ili ne. Taj prosjak je zapravo i to vrijeme glasnik neba, glasnik tvoje domovine, glasnik vječnosti. Jer ti ćeš doći tamo u nebo i živjet ćeš od onoga što si dao tome prosjaku. Dakle, to je, koliko te što zamoli, vrijeme, dakle, koje stalno kaže učini u ovoj sekundi, u ovoj minuti nešto dobra, to je zapravo skupljanje blaga koje će ti trebati gore na nebu. Drugim riječima, vrijeme i sekunda i minuta i dan, to je poput košarice koja dolazi do tebe i kaže šta će ispuniti. I zamisli koliko je tragično ako prođu tolike sekunde, tolike minute, satovi, dani, da ti nisi ništa napravio, ništa učinio, nikome napravio nešto dobro. I zamisli ako odeš na more i ležiš i spavaš po cijele dane ili čitaš neke gluposti i ne činiš ništa dobra i misliš da nešto činiš za svoje tijelo, a ne, pržiš se. Ili ako odeš pa se šećeš bez veze, razgovaraš isto tako sa ljudima o ničemu pametnom, ne znaš kud bi sa svojim životom, ti zapravo odbacuješ košaricu kao da odbacuješ kamion koji je došao i kaže, da te prevezemo, trebate sigurno premjestiti gore u nebo, da sve tvoje stvari prenesemo gore. Daj. Jesi li svjestan da cijela zemlja želi biti gore na nebu? Jesi li svjestan da tvoj namještaj, tvoj stan, tvoja kuća i auto, tvoje odijelo i tvoj veš, da sve želi biti gore u nebu? A jesi li svjestan kad će ono biti u nebu? U nebu će biti samo ako si ga ti imao hrabrosti dati, ako si se ti odrekao, ako nisi bio vezan na to. Svi oni koji trebaju tvoju stolicu, koji trebaju komadić tvojeg kruha ili tvoje kune, tvoga novca, koji trebaju nešto od tvojih košulja i tvojih odijela i haljina i cipela, svi su oni zapravo kamioni koji kaže, da ti prevezem to gore na nebo. I kad ti to ne daš, to zapravo ostaje ovdje. Cijelu vječnost ćeš plakati što nisi to prevezao gore. Jer zajedno s čovjekom, kaže Sveti Pavao, cijela priroda, svaka stvar ovdje žudi, vapi, čezne
da se premesti gore u nebu, da bude vječna. I svaka stvar zato želi da čovjek od nje bude slobodan, da je može darivati, drugim riječima, kad načinim dobro, a dobro načini kad ja neko mogu darivati ove stvari koje imam. Kad sam ja darovao sve što imamo kod sebe, tada zapravo sve te stvari u toj dobroti, ta dobrota je zapravo, Bog je sama dobrota. U toj dobroti prelaze tamo gdje je Bog, tamo gdje je nebo i gdje je vječnost. Evo kako zapravo činiti dobro nije tako nešto sporedno i irelevantno kako ono bitno u našem životu. I kako rijetko na to mislimo. Dobro se sjetiti uvijek iznova onoga ruskog bogataša, kako kaže anegdota, da prije nego je umro zamolio je svoj neka, sav njegov novaca, imao ga je strahovito puno, neka stave u njegov lijes, koliko god može stati. Tko zna, kaže, možda će gore biti nekih prodavaonica pa mogu nešto kupiti. I kad je umro, zaista, kaže, dođe u nebo, a ono sve prodavaonice pune tezgi, pune, kaže, svih mogućih materijala, što god hoćeš možeš nabaviti. I zanimljivo, kaže, ispred svakog artikla stoji jedna kopijejka, dakle kao jedna kuna, odnosno kao jedna lipa. Mislim, zamisli tek jedna lipa, jedna kopijejka, pa to je prekrasno, tako jeftino. I on dođe Anđelu i kaže, Anđele, se ovo može kupiti? Kaže Anđelu, da, bez brige, enova košara, uzmite i kupite. I ona tovari punu košaru tih artikala i donese pred Anđela i sa radostom kaže, viš, dobro da sam ja ponio te novce u svom lijesu. I Anđeo to izbroji i napravi račun i kaže, evo, platite. Ovaj izvadi svoj novac koji je donio u svom lijesu. Anđeo pogleda novac, pogleda njega pa kaže, gospodine, vi ste pogriješili. Ovdje se plaća samo onim novcem koji ste drugima darovali. Tek sad je ovaj osjetio kako je prevario samoga sebe, kako je uzalud živio i kako je bio naivan. Svaka sekunda i minuta i svaki dan našeg života je ponuda. Kažu i psihijatri, ali i antropologija, antropološka medicina, da zapravo najteže je podnijeti izgubljeno vrijeme. Vrijeme u kojem nisi ništa učinio. Vrijeme koje je ostalo prazno. Vrijeme u kojem si uzalud sjedio pokraj prozora i gubio vrijeme. Gubio dane, gubio minute. I ako se pitamo, a što to treba napraviti, onda je jako važno. Učini najprije ono što trebaš. Pogledaj šta se možeš napraviti u svome stanu. Pomiluj svaku stvar koju imaš. Pogledaj si slobodan od svega, ali bi mogao darovati nekom ko zbilja nema ništa i želi od tebe i molite. Ako možeš to dati, onda si slobodan. Onda si dobar. Pogledaj gdje možeš možda u dobrotvorne svrhe dati nešto od svoga novca. Pa da si ne znam kako siromašan. Možeš uvijek nekom pokloniti. A da pogledaj, možeš o nekom početi dobro misliti. Neko kog si ogovarao, sad promisli, pronađi u njemu nešto dobra. Neko ko treba tvoje molitve, može za njega pomoliti se. Neko ko možda treba tvoje svjedočanstvo o njemu, da nazoveš neko pa rekneš da je taj čovjek dobar. Da nekom spremiš neki dar. Da za nekoga neka dobra riječ spremiš. Uvijek ima toliko toga, jer duh je naš, neiscrpiv, ima uvijek darova koje možeš darivati. Duša tvoja uvijek ima toliko dobra, istine, ljepote i dobrote i ljubavi da možeš uvijek darovati. Hoćemo li od sad živjeti drugačije, poštovani slušatelji?